Pozdrav ekipa, ja sam Karlo i danas nalazimo na sunčanom Krku. Gledate start Adrije Bajkove utrke Krkenroll, ujedno i zadnje utrke ove sezone za mene i Patrika i većinu vozača. Trenutno gledate start kroz samu rivu, odnosno sami centar Baške i probijanje Patrika i mene kroz gomilu ljudi. Buža smo krenuli sa zadnje pozicije jer nismo stigli na vrijeme do starta. Odvili se tri staze, kratkove 7 km i 500 visine, srednje 50 km i 1000 visine i duga 72 km i 1500 visine. Nismo znali koju ćemo stazu voziti ni ja ni Patrik, gomili smo između kratke i srednje. Na kraju smo odlučili obojica na srednju tič i završiti ju. Evo ovdje čujete malo pjesme od ekipe ispred mene. Došli smo na šljunčani dio utrke i od sada kreće patnja po kamenju, sodru i blatu. Na usponu sam zapeo u grupi sa Slovencima i sa Zagorcima, što je brutalna kombinacija, pogotovo kada vozite bicikl. I s njima sam odlučio voći do određenog dijela uspona kada sam odlučio na kraju napasti, što ćete vidjeti kasnije u videu. Ovdje dolazimo do najpoznatijeg zavoja gdje nastaju najbolje fotografije i koje ste mogli vidjeti na mnogim profilima od biciklista. Brutalan pogled. Ajde, Mezo, razgrni to! Ne moraš da glup se tom legorna, moraš! Ah. Uglavnom sad je zavoj 180. E, koči, Mezo! Gdje svi guraju, inače. Morao sam stati tu jer jednostavno ekipa gura bicikl i na mjesto jer je zavoj. Vidite, znači kako to rade. Ja sam uspio cijeli zavoj odvoziti, da sam spustio nogu, što je veliki uspio za mene. Yeah. Ajde, ajde, gaz! Malo dobro namjernog savjeta. Evo ovdje sam odlučio sada napasti grupu ispred sebe i prestići vozača na Anorex singlu gdje je baš teško mimo ice. Sorry. Greška od mene, no ekipa je kolegijalna i pomogli smo se u stranu da ih prestignem. Hvala. I došao sam do grupe ispred sebe koju sam vidio gdje je bilo nekih 15 vozača, vozili jedan iz drugog, glup sam pravi njihov tempo do mjesečove površine. Evo nas na mjesečovoj površini. Ovdje počinje pravi Krkenroll. Ovo je Krkenroll. Kao što vidite s lijeve strane, dosta vozača počelo gura bicikla, se lađe bicikla, ja sam odlučio ići svojom linijom pored main linije, što nije bila baš neka bistra odluka, no šta je tu? Nakon mjesečove površine smo došli na utabani put, gdje sam odlučio da ću malo jače stisnuti i loviti vozače. Evo, grupa ispred mene, nju ćemo kasnije isto vidjeti jer ću s njima kasnije voziti uspone. Ali sad sam trenutno lovio njihovu zavjetrinu kako bi se odmorio nakon uspona. I pored mene prolazi vozač koji je bio na kratkoj stazi, odlučio sam praviti njegov tempo. I tu smo u međuvremenu prestigli jedno 10 vozača i skupa smo se izmjenjivali u izmjenama za zavjetrinu. Na kraju sam ja odlučio dati malo gasa, došao do jednog spusta koji nije toliko tehnički zahtjevan, no došao sam malo prebrzo, precijenio sam zavoj i naletio sam u ogradu i skoro na kamen ispred sebe, izbjegao sam ga za centimetar, samo sam gornalom zapeo za ogradu. I evo nas ovdje na račvanju kratke i srednje i duge. Kratka staza išla na lijevo, duga i srednje desno i ja sam s ovim tipom odlučio voziti uspon i spust idućih 5 km. I onda sam odlučio se odmaknuti od grupe, napasti vozača ispred sebe koji su mi počeli bježati i njih sam počeo stizati na ovom asfaltnom dijelu gdje sam napatio malo jaš sprint i na kraju aero pozicije svakako. Tako bi hvatili koju sekundu više, ovdje stižemo vozače lagano i prestižemo prije same feed zone. Na prvoj feed zoni nisam opet stao, budući da sam imao dovoljnu zalihu kod sebe.
i na drugoj sezoni sam naišao novog Slovenca koji je brutalan tempo i lučio sam skupo vozi. Ko? Do treće fit zone gdje on odlučio stati, ja sam nastavio gaziti. Okay, da. Tu su već noge malo teže bile, ali su dalje gaziti, da možete vidjeti par vozača kako voze. I dalje ne znam na kojoj sam poziciji, ali nastavljamo gaziti koliko ide. Nakon singlova koje nisam uspio snimiti zbog gašenja mog GoPro-a, dolazim do asfaltnog dijela koji je sami kilometar prije cilja utrke. Očekivao sam neki sprint za kraj, ali sam pobjegao pratećima i nije me niko uspio stići do kraja. Na kraju utrku završavam na 33. mjestu od nekih 250 vozača na srednjoj stazi, tako da staza je bila brutalna, jako mi svidio za kraj sezone. Pa ako vam se video svidio, stavite like, subscribe, to na kanalu. Pozdrav!